Антон Гусав Матош, Край друма. Na mjesečinu pjenu pjeva vodopad. O, kad se samo sjetim da nisam više mlad. O, kako zdravo diše polje, zemlja, zrak. Da, noć je drugi podne, a ja i dan u mrak. O, Rosi, Roso, Rosi, veli livada. O, kad ću, kada kući, zar nikad, nikada. Već drijema drug moj cvećak, šeta danica. O, Bože, što li snuje sad moja mamica? Kroz prasko zori snovi, ždrali, ždralovi. A dušom plovi, plovi, bav i valovi.